Nekako. Nevjerojatno mi je da sam ja nekome mama. Ta mala curica može biti ponosna što si ti mama. Što si ti sve prošla da bi ju sad držala u rukama, svaka ti čast. A ja sam sigurna da nas tata gleda s neba. On zna da si stigla. I da si tako lipa. Najlipša mala curica na cijelome svijetu. Ej! David! Hvala ti. Na čem? Šta si me podsjetio koliko tribam svoju familiju. Ma, ljubavi, pa nisam ništa napravio. Ej, uzela sam od Dragice onu tvoju sliku. Ajme, uzela si, si uzela onu koja... Na kojoj plaćeš, nakon što si pao u koprive. E, uskoro ćeš i ti ovdje dobiti svoj zarez. Prvo dolije, onda malo gore i... Onda ćeš narast više od mene i od Sare. I onda kad narasteš... Samo ćeš otići od mene. Tvoj tata će te gledat od ozgoj, pazit na tebe, gledat te kako rasteš.